Paljenjem lampica sinoć je službeno otvoren i najveći ovogodišnji advent u Istri. Niske temperature nisu spriječile veliki broj građana da dođu u centar Pule kako bi uživali u brojnim aktivnostima koje ove zime donosi pulski advent. Najmlađi su uživali u parku grada Graca, a oni malo stariji na Đardinima i Portarati, gdje su se za dobru atmosferu pobrinuli uvijek dobro raspoloženi Gustafi. Pulski advent započeo je u jutarnjim satima svečanim paljenjem prve adventske svijeće uz izvedbu kuda Lino Marijani pokraj fontane u Čiskutijevoj ulici. Božićna čarolija u centru grada nastavila se u popodnevnim satima. Svoja vrata s bogatom ponudom hrane i pića otvorio je veliki broj adventskih kućica smještenih na različitim lokacijama u centru grada. Što se tiče cijena u odnosu na lani, jeste li ih dizali? Mi smo stavili isto. Koliko je kuhano vino? 3. Da. Fritole svi volimo i ovdje su nam nekako najbolje, najljepše. Svi ih jako obožavamo, čekamo kad će Božić, baš zbog fritula. S čime planirate nadograditi vašu ponudu? Što je ono što se za sada najviše traži? Pa evo, mi smo stavili pršuta i sira domaćega i to, evo, to nekako stvarno svaka druga osoba koja dođe naruči pršut i sir, jer to je nekako naše tu domaće i to najviše ljudi cijene. A nadodati ćemo još od ponude burgere i domaće kobasice i cimet rolice koje pripremamo. Sve je super, lijepo je, puno ljudi je i nije nam hladno. Osmijeh na licu brojnih mališana, ali i njihovih roditelja, mogao se vidjeti u parku grada Graca. Super mi je, ja mislim da je ovo najbolji advent u cijelom svijetu. Nisam specifično baš gledao cijeli program, ali evo, kad imate dijete, bitno kad dođete negdje da ima jedna širina ponude, tako da nam prođe brzo vrijeme i da dijete ne plaće, naravno. Ovdje je baš dobro, evo, i nastupi, mađioničari, vrtuljci, ringišpili, stvarno je napravljeno dobro. Najmlađi, ali oni malo stariji, svoje božićne želje i pisma Djeda Mrazu mogu slati ovdje u kućici bake Mraza. Ovdje baka Mraz dijeli prazna pisma, a Vilenjak, što dijeli Vilenjak? Vilenjak dijeli bombone. Tako da zasladi sve one koji pišu. Jeste, ovdje da nam svi više dođu, malo se podruže s nama i tako ostalo sve. Ove godine dobili ste, mogu primijetiti, puno veću i ugodniju kućicu. Jeste, bolje. Tu nam je puno ljepše jer smo u centru zbivanja, tamo smo ipak bili malo zaklonjeni od svega, da. To vam je Djeda Mraz, pretpostavljam, omogućio. A Djeda Mraz, da, on je sve omogućio, sve želje on ispunjava. Ispunio je Djed Božićnjak tako i želju brojnih posjetitelja adventa u Puli, osiguravši im besplatan parking radnim danom od 17 sati, te subotom, nedjeljom i blagdanom cijeli dan u svim parkirališnim zonama na području grada Pule, sve do kraja adventa u Puli koji traje do 7. siječnja. U srijedu na Riječki gat u 18 sati stiže Sveti Nikola. U četvrtak je na rasporedu vizualija advent i otvaranje klizališta na novoj lokaciji. Biće smješteno na igralištu iz osnovne škole Centar. Mislim da je to idealna lokacija najviše zbog toga što je inače to sportski teren, ravan je, i doista ćemo ga prekrasno urediti sa lampicama, preko 4 km lampica različitih figura ukrasnih. Advent u Puli odvijat će se na 5 različitih lokacija, a najviše će se pjevati i plesati na Portarati, gdje se očekuje više od 30 različitih koncerata. Sa svojim osebujnim i upečatljivim zvukom prvu večer pulskog adventa zaključili su Gustafi. I da sam znala da će voliti, da će tako teško biti, ja bi na pesija biti stoji.